točka na i. Jednako kao i ti opitni rezultati, govori ono što osjećam u sebi. A ono što osjećam je, odnosno ono što imam u sebi je osjećaj zadovoljstva, osjećaj ispunjenosti i ponosa. Što sam svih ovih godina dio tima koji ovo sve skupa napravi. Isti taj osjećaj mi govori i kaže da je ovo pravi trenutak, najbolji trenutak za donijeti ovakvu odluku. Slažem se s onima koji su rekli i dijelim to mišljenje. Nema nikad dobrog trenutka za ovakvu odluku. Ali uzevši u obzir sve okolnosti, stojim iza ovo što sam rekao, da smatram da je ovo najbolji trenutak za ovu odluku. Dobrim dijelom poruka građanima moja u ovom trenutku je da unatoč svim izazovima kojima smo izloženi, Republika Hrvatska na gospodarskom i financijskom planu, ja ću se usuditi reći, čak stoji bolje nego ikad. U konačnici, to nisu moje samo riječi i interpretacije, to je između ostaloga i zadnje izvješće Europske komisije i Europske središnje banke, odnosno činjenica da smo uz Irsku jedina zemlja koja je u zadnjih godinu dana, odnosno u ovom zadnjem izvješću, izašla iz makroekonomskih neravnoteža. U prijevodu, da prevedemo taj složeni ili kakav god već riječnik na nešto jednostavniji, otpornija na sve izazove i na sve krize s kojima se suočava i s kojima ćemo se suočavati. A vidimo i sami da su to razdoblje neizvjesnosti, kriza i svega postali toliko učestali da jednostavno na neki način smo se već i dobrim dijelom i saživjeli sa njima. Vezan uz ova postignuća ima i neki drugi stvari. Spomenut ću ono što je meni važno, kraj školske godine, s druge pak strane, isto tako, imamo još dovoljno vremena do kraja mandata. Dakle, moj kolega dosadašnji, a nasljednik, jel, Primorac, ima dovoljno vremena da nastavi, da se pripremi i prilagodi, ali isto vrijeme da nastavi kontinuitet politika i mjera Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva financija i naravno da provede u dijelo sve ono što još on smatra i zajedno sa svojim timom u Ministarstvu financija u Vladi, da je potrebno da se i s jedne strane daju odgovori na krize, ali isto tako da se između ostaloga naprave određeni iskoraci i u javnim financijama, u javnom dugu, porezima itd. U politici i moja odluka da idem nekim drugim vodama. Par riječi, dozvolite opet, oko Marka Primorca, kolega, stručnjak kojeg poznam dulje niz godina, ne samo personalno da sam ga sreo na nekom ručku, nego da se znamo zaista profesionalno, radili smo na nekoliko zajedničkih projekata, odnosno u konačnici ja sam kao i većini stručnjaka bio jako zahvalan na angažmanu, onome prvom krugu porezne reforme, tada smo oformili jednu radnu skupinu na razini Ministarstva financija sa idejom da daju jednu analizu, analitiku i preporuke za daljnje porezne usklade. Doista reći da predajem palicu nekome ko će to, siguran sam, jako dobro raditi. Jako dobro raditi. Inače, moram to reći, dakle, osobne kvalitete svakog od nas kao ministara, tu ne mislim samo na Marka i na sebe, mislim na svakog od nas, su važne. Međutim, i prije nas i poslije nas su institucije. I to je ono što je zapravo najvažnije. Snagu države ne čine samo isključivo čelni ljudi u ovom ili onom mandatu, nego upravo te institucije. Ministarstvo financija je institucija, ja sam i kolokvijalno puno puta volio reći i zvati kuća, koja je svih ovih godina izgradila jedan imidž i reputaciju jedne od stožernih institucija. Tu zasluge najvećim dijelom su zaposlenicima, svim onima koji rade tamo svih ovih godina, isto tako svim bivšim ministrima financija. Što se tiče povratka na ovo pitanje, što vjerujem da vas najviše zanima, dakle, nekoliko, ajmo reći tako, jednostavnih rečenica. Ja u ovom trenutku nemam dogovoren, ugovoren, obećan i sada ne nabrajam koji još epitet, angažman sa nekom državnom, hrvatskom, europskom, međunarodnom institucijom.
nema isto tako isti, sličan ili kako već definiran angažman niti s bilo kojom privatnom kompanijom, niti privatnom firmom. Naravno, tu su razlozi za to, s jedne strane neki moji osobni principi, ali isto tako postoje nekakve zakonske odredbe koje se kao takvih moram pridržavati. Puno hvala na porukama brojnih vas i ljudi općenito, zdravstveno koliko znam sam dobro, psihofizički se osjećam jako dobro, mislim da sam u najboljim godinama. I ono što sigurno mogu reći, kao što sam i ovaj posao radio, bilo koji budući moj angažman, jednako tako zdušno ću raditi, punim svojim kapacitetom. Što će to biti, gdje će to biti, u ovom trenutku ne znam. Interes, pretpostavljam da će biti, pa ćete i znati u nekom trenutku, ali ja vam jedino u ovom trenutku mogu reći da ne namjeravam dugo biti u takvoj fazi. I sigurno do kraja mandata ću završiti sve ovo što trebam, odnosno do kraja mog mandata, ili sve ovo što trebam, odnosno dvije su stvari još dodatne, dosta važne. S jedne strane to je euro i to je formalna odluka na vijeću već spomenuta, a s druge strane to je, a imam valjda taj nekakav i fetiš na potpisivanje velikih brojki. Sljedeći dan bi trebali izdati obveznicu. Ciljamo 1 milijardu eura, to je za dospijeće obveznice koja će doći na naplatu krajem ovoga mjeseca.